Imamo kutije hrane, znači za svi 53 radnika što će doći. Zahvaljujući emisiji Provjereno, gdje smo vidjeli reportažu o vama u kojoj ste situaciji, pa smo htjeli nekako pomoći bar za blagdan da vam malo olakšamo. Izvolite, gospođo. Bar malo nešto da smo dobili i tako, lepo mi se čini. Ima dole, vjerovatno, konzervica koja, pa spasit će mi jedno vrijeme da ne moram žicat nekoga da idemo kupiti nešto. Izvolite torbicu. Hvala. Unutra ćete naći baš zgodnih stvačica. Pomogli smo u transportu u Zagreba do Karlovca da ovim ljudima možemo dostaviti ove pakete. Što ste dobili? Pelene. Znači pelene, tu neki robice, valjda u kutijama. Nemam riječi više, evo. Ne znam. Nema novca koji bi mogao platiti donijeti ovakvu sreću. Pogotovo u ovoj situaciji na danas. Na jedan način ponižavanje, a na drugi način smo sretni jer ipak nam se neko sjetio u sve ovoj nevolji koje smo se našli.